Posebno pozdravljam naše osnivatelje, našeg Miju Stipića iz Narodne zaštite i našeg Branka Milovoža, koji je bio šef kriznog stožera i koji su našu postrojbu praktički rodili. Tu ćete na fotografiji vidjeti i sa Zdenkom Jakovljevićem i sa Franjom Vlasnovićem. To su oni ljudi koji su nesebično dali svoje srce za tu postrojbu koju smo uspjeli ostvariti i staviti gore na Svetu Barbaru 13.8.1991. godine. Mi smo oni koji smo nešto znali o topovima, koji smo znali na neki način kako obraniti našu domovinu sa tim oružjem kojeg smo dobili u ruke, sa tom protuzračnom artiljerijom, ili ono kad smo osvojili Duboki Jarak gdje smo namrali rakete. I zato se naša postrojba zove i raketna i topnička, jer je kombinirana. I branili smo taj Zagreb. Branili smo Zagreb sa ove naše Dubrave, sa istoka. Bili smo povezani još sa dvije postrojbe koje su bile na ovom potezu. To je bila 50. Zagrebačka pukovnija koja je bila dole na Savi, kod Ine Dokija. Pa smo mi bili u sredini. Neki od nas su bili ovdje na zgradi, ovdje na uglu ulice Dubrava i ulice Klin sa raketama. Neki su bili na jezeru Pionirskog grada, a većina postrojbe je bila gore na Svetoj Barbari. Uz nas je još bila ovdje i gardijska brigada Tigrovi, koji su bili stacionirani na Pionirskom gradu, 3. postrojba Žune, koji su isto imali svoje postrojbe, 6 svojih topova tamo gore za obranu njihovog zapovjednog mjesta, ali smo mi koordinirali i sa njima, i sa njihovim topovima. Mi smo uspjeli taj cijeli istok povezati, što smo popularno nazvali u tom trenutku od Save do Sljemena. Pucali smo u tom trenutku po neprijateljskoj avijaciji koja je pokušala ugroziti naše stanovništvo, naš grad. I to posebno onog prvog pucanja se sjećam, to je bilo 16.9. kad smo pucali na onaj avion koji je pokušao raketirati Sljemenski toranj. Prvi puta. Drugi puta, kad je 4.10. raketirao toranj, po njemu smo pucali. Čini mi se da smo ga i pogodili, ali nema materijalnih dokaza za to. I pucali smo kad je bilo napad na Banske dvore, 7.10. između ostalog. I neka noćna još gađanja i raketiranja po gradu Zagrebu. Da li smo nešto pogodili taj avion, nismo pogodili taj avion, tak je svejedno. Mi smo dali do znanja neprijatelju da smo tu i da baš neće tako lako proći tuda. Ne mreju, kao što je Zdenko rekao, tako švrljati po našem nebu. I nismo im dali. Nakon toga postrojba je djelovala pred sam kraj te tekuće godine, do 20.12. te godine. Jedan dio ljudstva je otišao u 145. brigadu, jedan dio u 148. brigadu, jedan dio u HOS, i jedan dio, kao što je Mijo naredio, veli ostanite vi dečki Narodna zaštita, jer vi ste ovdje domicilni prema Šuškovoj naredbi, vi ste stvoreni da branite svoj grad, svoje mjesto, svoj teritorij. I branili smo ga do kraja. Uz taj glavni zadatak koji je bio braniti grad Zagreb sa istoka od neprijateljske avijacije, imali smo zadatak i braniti vojnu bolnicu, kao što smo je zvali,
i rezervara pitke vode kod tebe tamo, Mladene, u Oporovcu. I taj dio koji smo bili vanjska zaštita gardijske brigade Žune. Lijepo se to spomenuti u ovom trenutku nakon 30 godina. Ali nije bilo lijepo u onom trenutku kad smo morali otići kao dragovoljci u tu našu postrojbu gdje smo ostavili doma i ženu i 3 djece, između ostalih je bila i Marta, to 3. dijete, koje sam ostavio kod kuće i otišao na položaj sa punih 40 godina. Ali sa odgovornošću. Jer me ona vojska prije istrenirala, dobro me je istrenirala pogotovo za topove 40 mm Boforsa. Neću reći da sam im vratio, ali jesam. Bio sam ponosan na to da sam to znanje koje sam dobio tada i upotrijebio za dobrobit ove naše domovine Hrvatske. Evo, još jedanput drago mi je da smo ovdje sada zajedno, da smo ovdje svi sudionici na neki način koji su bili i u kriznim stožerima i u samoj postrojbi i u bratskoj postrojbi koja je poslije nastala nas 145. brigada. I drago mi je da je 15 naših ljudi iz naše postrojbe otišlo u 140 brigadu kao 3. bojna. Hvala vam još jednom što ste došli. Možete pogledati ove tu fotografije, možete pogledati malo ovaj ratni put. Ovo mi je najljepše da mogu reći Miloloži i Stipiću, evo dokumenata vaših koji ste vi pisali u tom trenutku o osnutku naše postrojbe. Hvala vam lijepo. Naše, neka znaju svi, zagrebačko nebo branili smo mi. Vjerna u Boga, hrvatska sloga, čuvari grada, bili smo sloga. Na braniku domovine, na vrhu svete Barbare. Na braniku domovine, na vrhu svete Barbare. Za jednog, jedan za sve, hrabri junaci prve postrojbe. Svi za jednog, jedan za sve.